na samo 20 minuta vožnje od Zagreba, na zapadnoj strani Vukomeričkih Gorica, u mjestu Bratina, nalazi se Krašev ekopark. Na 422 hektara lijepe Pokupske doline, svega nekoliko kilometara od autoceste Zagreb-Karlovac, nalazi se niz apartmanskih objekata nazvanih po poznatim Kraševim slatkišima. Baš kao što su bronhi ili domaćica, dio tradicije koja i danas nudi vrhunsko uživanje, takvi su i objekti u ovom parku. Tradicionalni stil gradnje s vrhunskom udobnošću, riječi su kojima je najlakše opisati ono što vidimo nakon prolaska pokraj recepcije. U središtu ovog naselja, koje je potpuno prilagođeno za odmor, nalazi se restoran čija je terasa iznad jezera, u kojem mirno plivaju razne vrste pataka. Životinje su jedno od obilježja ovog ekoparka, u kojem se sva hrana priprema od ekološki uzgojenih namirnica. Velika površina na kojoj se nalazi park, većim dijelom je obradivo tlo na kojem se namirnice i hrana za životinje uzgajaju bez upotrebe bilo kakvih kemijskih sredstava. Sve to se može razgledati s malog vidikovca ili uzvišenja na kojem se nalazi mala drvena kapelica, zahvaljujući kojoj ovaj park postaje sve traženije mjesto i za održavanje vjenčanja. Apartmansko naselje je okruženo brojnim sportskim terenima, čime ispunjava sve pogodnosti i za održavanje raznih sportskih i edukativnih skupova, kao i team buildinga. Svim posjetiteljima na usluzi su i mali električni automobili, kojima mogu razgledati selo, životinjski park ili se odvesti do restorana ili do apartmana. Za veće grupe tu je vlakić koji se na prvi pogled čini kao da je napravljen od slatkiša. Već smo spomenuli da su životinje važan dio ekoparka u Bratini. U ograđenom prostoru posjetitelji mogu vidjeti konje koji sasvim mirno reagiraju na posjetitelje u svojoj blizini. Tu su i uvijek razigrani magarci. Štala s govedima u blizini, najmlađima je prilika da vide otkud mlijeko stiže u trgovine. Malo dalje nalazi se šumarak u čijoj se hladovine odmaraju srne. I one su se već navikle na posjetitelje. Cijeli ovaj prostor dobro je povezan lijepo uređenim stazama pokraj kojih se nalaze boćališta ili apartmani s bazenom. U svakom dijelu naselja nalazi se poneki tradicionalni predmet koji odražava duh tradicije cijelog prostora. Nakon dana provedenog u šetnji među životinjama ili uživanju u gastronomskim specijalitetima u restoranu na jezeru, suton će samo upotpuniti i onako lijepi doživljaj. Za one koji će htjeti dočekati i jutro u tako lijepom ambijentu, tu je niz kućica sa sobama i apartmanima. Ekopark Bratina, nova je priča neponovljivog užitka kakvu nam Kraš sa svojim slatkišima nudi već cijelo jedno stoljeće. Thank you.